posvećen samo generalu. A drugi dio će se kritično odnositi prema svim počinjenim djelima, pa tako i ratnim zločinima. I moje pitanje je zapravo koliko smo sazvili za to da kritično govorimo o svemu što se dogodilo, a ne da se bavimo samo onom svjetlom stranom koja je svima koji su protjerani 1991. omogućila povrat u njihove domove, zbog čega je većina Hrvatske bila smrtna. Mislite da su rane možda još svježe? Samo malo. Možete nam reći koliko ste do sada obradili, procesuirali slučajeva ubijenih, koji su ubili vojnici JNA sa svojim tenkovima? Je li to Nikolička? Ova Zorica, dakle one srpske civile koje nisu željeli prikupiti svoje kuće, a pobijeni su zato što se nisu priključili zbjegu koji je daleko prije organizirao. Hvala na pitanje. Dali ste jednoga? Dokumentirali smo više. Koliko ste kaznenih prijava? Dopustite da odgovorim. I u istraživanju ljudskih gubitaka naši istraživači od mjesta do mjesta, od sela do sela, razgovaraju sa svima koji su svjedočili, sa ljudima iz obitelji. I to je, nažalost, istraživanje koje još nije završeno. Znači, još nijednu kaznenu prijavu niste podnijeli za zločine koje su počinili vojnici JNA, pregazivši tenkovima srpske civile i vojnici JNA koji su ubijali srpske civile koji nisu željeli napustiti svoju kuću. Niti jednu jedinu prijavu vi do sada niste kaznili podnijeli. Ovo je uopće prva kaznena prijava koju mi podnosimo, jer smo sad procijenili da je vrijeme zbog toga što se usporava rad državnog odvjetništva, što su kapaciteti svima koji su u Hrvatskoj, a među njima su većinom bili Hrvati. I uvijek inzistiramo i na povećanju sredstava koje se izdvajaju za državno odvjetništvo, jer sada definitivno imaju nedostatne kapacitete. I od danas mi zapravo krećemo i s ovim novim načinom i s kaznenim prijavama na našim web stranicama. Možete vidjeti zapravo obraćanja koje smo koristili do sada, navodeći podatke o svim ubijenima za različita mjesta u Hrvatskoj, pa ću spomenuti Kostriće, Petrinju, Škabrnju, Vukovar. Dakle, naprosto procjenjujemo da taj način koji smo upozoravali kroz podatke o zločinima, navodili imena žrtava, ne daje rezultate i da sada zapravo trebamo poći drugim putem i trebamo podnositi. A nekste li slobodan, ja sam policajac. Ok, hvala vam lijepo. Ove su primjela. Gotova je. Molim vas da odgovorite. Nemojte bježati. Gotova je presica. Nije radilo o građanskom ratu. Gospođo Teršović, molim vas odgovorite za Zdrukajer. Jeste vi podnijeli prijavu sa ovo 95? Vi možete isto podnijeti kaznenu prijavu. Jeste podnijeli kaznenu prijavu? Jeste podnijeli kaznenu prijavu? Pa ja znam, još nema kaznene prijave. Za što? Za što? Pa za ovo što ste rekli. Dakle, kaznene prijave podnose nadležne institucije koje plaćamo iz državnog proračuna. Ovdje se radi o ratnom zločinu, a odjel za ratni zločin, koliko ja znam, vodi gospodin Bajić. Tako. Prema tome, ovo je stvar institucija. Nadalje, ono što možemo kao kaznene, ono što možemo kao kaznene, inače, koordinacija branitelja, a to je da ćemo podnijeti kaznene prijave za sve podnešene kaznene prijave, lažno podnešene kaznene prijave, da ćemo obzirom na saznanja da dokumenta troši nenamjenski novac pozvati državni ured za reviziju, Hrvatsku lov, podnijeti kaznene prijave i da ćemo tražiti da se deklaracija o domovinskom ratu sankcionira, dakle da se kaznenim odredbama sankcioniraju svi prekršitelji deklaracije kaznenom radu. Mi smo vam ovdje podijelili one koordinacije udruga, da nećemo nikom dozvoliti, jer ovo je drsko plaćanje. Može još, ima podijelit ćemo vam. Naime, ako je nekome toliko stalo do istine, onda je cijela godina za to, a ne uoči naj
veličanstvenije pobjede, hrvatske pobjede nad srpskim agresijom. Nemojmo zaboraviti da je Hrvatska napadnuta, da je na Hrvatskoj izvršena agresija, da su u Hrvatskoj počinjeni od etničkog čišćenja do razno razno ratnih zločina, da mali Ivan Kljajić još uvijek, jer smo podijeli, ne znate ko je, što je sramotno, da ne znate ko je Ivan Kljajić. Ivan Kljajić je najmlađa žrtva u Vukovaru. Evo, gospodin je otišao, dakle, to su nezavisni mediji. Nažalost, za smrt malog Ivana Kljajića još niko nije reagirao, jer državno odvjetništvo nije odradilo svoj posao. A ovo je predsjednica udruga Udovica. Ne može ovako, ovako se ne snimaju izjave. Čekaj. Ne možemo stati. Samo se pozdrav. Malo samo da možemo misliti, da ne skraćemo sada. Ja sam izjavio Kukovića predsjednica. Samo malo. Ako, pratite. Ja sam Rozalija Bartović, predsjednica udruge Udovica, hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, grada Zagreba i Zagrebačke županije. Naši muževi su išli u rat, išli braniti svoje domove i ginuli su po svojim dvorištima. Još uvijek ni dan danas nitko za te zločine procesuira nije, niti je itko odgovarao za bilo koju žrtvu naših muževa. Dakle, branili su svoja dvorišta. Neko ih je napao u njihovim dvorištima, u njihovim kućama. Nisu išli u tuđa dvorišta, što je tuđu zemlju osvajati, nego su se branili. I to je istina. To je jedina i prava istina. I ne želimo da nam više izvrću povijest, da nam djeca uče krivu povijest, jer mi svi znamo šta je bilo 90-ih. Mi smo napadnuti od srpsko JNA i srpsko-crnogorskog agresora i branili smo se. Mi smo se branili. I ovo je tužno i žalosno da je hrvatska vlast i mi dopustimo da u vrijeme naše najveće i najveličanstvenije pobjede rade ovakve provokacije i šire mržnju. A mi nismo ništa krivi, mi smo se branili. Branili smo svoju domovinu u kojoj vi danas slobodno svi živite. Ali smatrate li da odgovorni za žrtve srpskih civila moraju isto tako odgovarati? Pa, ja sam za to da se procesuira svaki zločin, ali ako se dokaže da je to zločin, a ne insinuirati nekakve zločine. Vi to znate da su oni isto tako, oni su radili, sami svoje su ubijali, evo što je gospođa Gregorić rekla, i pripisali Hrvatima, Hrvatskoj vojsci, što nije istina. Nije istina i sami znate da se Oluja predaje na sve učilištima u Americi i svugdje kao veličanstvena bitka i pobjeda. Bez zločina. Kada će hrvatska medija početi raditi svoj posao sa čast i slavu svoje? Konkretne poteze koje ćemo danas, podijelili smo vam, ali ćemo sad reći koje najavljujemo, a to su znači zahtjev vladi za zaustavljanjem financijskih dotacija, odnosno proračuna, sve dok se ne ustanovi koje udruge nenamjenski troše novac, koje udruge koriste novac kako bi aktivačku kampanju. Nadalje, pozivamo Ured za državnu reviziju da istraži poslovanje dokumente. Nadalje, zahtijevamo da se kaznenim odredbama sankcioniraju svi regionu majku koja je bilo. Još uvijek traži svoje djede, pitajte. Koje odgovaraju za taj zločin? Gospodin Olga, ajdemo vas, samo si ovdje, gospodin Stanić. Ovdje da stješu sve kamere. Koje pišemo 98. i traže sa 4 mjeseca jedno te isto pismo koje šaljem na veleposlanstvo Srbije ovdje u Zagrebu, na veleposlanicu. Je potrebno jedno te isto pismo, šaljem na predsjedništvo vlade, ministarstvo vanjskih poslova, na međunarodni crveni križ,
ovaj, ona udruga koja se nalazi u Sarajevu, čini se osnovao naš Helsinki odbor, na 12 svojih adresa. Jedna nam je ukinuta, ona što je bila ovdje ovoga, Ujedinjenih naroda, Čisteva Žvijeca, zvao se Gospod, se zvao, ne mogu se sad sjetiti, da krešim, da tražim i vjerujem da je živ. Evo, ja ću vam samo ovaj tu gore naslov pročitati. Krešimir Spaso Papac, rođen 27.11.65. u Zagrebu, ranjen, zarobljen, opet, postupci koji su propisani zakonom. Nadalje, mi ćemo podnijeti kaznene prijave. Za svako podnošenje kaznene prijave za lažno kaznene djela. Nadalje, tražimo da se deklaracija o Domovinskom ratu kaznenim odredbama sankcionira prekršitelje. A ono što bi zapravo rekla vezano uz ovu današnju tiskovu konferenciju podnošenja kaznenih prijava uoči veličanstvene proslave hrvatske pobjede nad srpskim agresorom. Ovo je jedna u nizu srpskih sankcija, dokumente i sličnih usluga kojima da je doista do žrtava i do njihove sudbine, do rješavanja zločina, možda bi to učinio u neko drugo vrijeme, a ne u ovo skupljajući jeftine političke i ine poene. Zapravo smatramo da to čine samo zato kako bi mogli dalje dobivati sredstva iz državnog proračuna. Kako vidite novosti, evo danas sam nastao, imaju Lijepa naša, Lijepo gori. Recimo za ovu godinu su dobili 3.200.000 kuna iz državnog proračuna. Kada govorimo o udrugama, onda se u hrvatskoj javnosti obično se misli na braniteljske udruge koje dobivaju silna noć. Međutim, kada se uđe u državni proračun i pogleda koliko se zapravo dotira iz državnog proračuna za braniteljske udruge i za sve ostale, osobito za udruge tipa Dokumenta, Inicijativa mladih, ovisi jeste li ovaj, nekome u srodstvu, da li ste brat, kćer ili tako dalje, onda se vidi da su to doista enormni iznosi hrvatskog novca koji plaćaju hrvatski državni korisnici i obveznici, a troše se na antihrvatsku kampanju, dapače, troše se na podrivanje ustavno-pravnog politike Republike Hrvatske. Iz tog razloga je neshvatljivo da, evo, nalazimo se tu pored državnog odvjetništva Republike Hrvatske, da se kaznene prijave koje jesu podnesene u tom smislu financijskih konverzacija godinama ne rješavaju. Ne razumijemo također ako postoji neko koji je odgovoran za taj, nazovimo ga, odjel ratnih zločina, a znamo da je to gospodin Bajić, zašto se ratni zločini ne rješavaju? Zašto još uvijek smrt malog Ivana Krajića najmanje najmlađe žrtve u Vukovaru, bebe od 6 mjeseci koji je stravično stradao, nije istražena, dakle nije apsolutno ni pokrenuti analistički postupak, a da ne govorimo o procesuiranju samih zločina. Nadalje, zašto ovo državno odvjetništvo ne reagira? Jer u Srbiji još uvijek, nakon što je ukinute presude za počinitelje ratnih zločina, gnjusnog ratnog zločina na Ovčari, gdje je najmlađa žrtva Igor Kačić, 16 godina, izboden sa 17 uboda u leđa nožem, zašto nisu reagirali i zašto je taj postupak tamo još uvijek obustavljen i ništa se ne radi? Kada se radi o stravičnim ratnim zločinima koje u srpskoj agresiji, nemojmo zaboraviti, u srpskoj agresiji na Hrvatsku počinio srpski agresor i paravojne četničke formacije, onda je taj proces se usporava, na njihovu žalost otići u zastaru ne može, ali ne radi se ništa. Iz tog razloga ponovo prozivamo i gospodina Cvitana, koji je, gospodin Cvitan je glavni državni odvjetnik, dakle odgovorna osoba, i sve one, sva državna odvjetništva, ona je to u opisu posla, da izvole radite svoj posao. Gospođu Teršović sam pitala dva pitanja. Prvo, jesu li istražili, jesu li
podigli kaznene prijave za zločine koje su počinili vojnici JNA sa tenkovima dok su gazili Srbe koji su bježali iz Hrvatske. I drugo, jesu li istražili i podigli kaznenu prijavu protiv srpskih vojnika, pripadnika Jugoslavenske narodne armije i paravanih postrojbi, koji su ubijali kod kuće one Srbe koji nisu željeli napustiti svoju kuću? Dala je jedan nesuvisa odgovor, odnosno mi po tom pitanju čak nisu ništa ni radili. Drugo pitanje koje smo je postavili, a to je da li priznaje 1991. u Hrvatskoj izvršena srpska agresija. Gospođa Teršović se okrenula i otišla. U sred Hrvatske, ispred državnog odvjetništva, glavnog državnog odvjetništva. Vodim iz Zorica. Onda predsjednica udruga Udovica, isto tu i vodite onda i mene. Daj, nema. Samo javite policajcima da smo svi mi tu. Vide oni koliko vas svih ima. Nisu oni blesni. Dvije plavuše su dovoljne. Za sve. Za sve? Za danas ste trebali promijeniti. Ja sam je pitala, okrenula se i otišla mi je. I onda vas ozbiljno. Da je tu prva tek navodno prijava. Čuva, pa, da je trebala je sigurno za danas promijeniti da ne bude plavuše da se shvaćaju ozbiljno. I ti to ozbiljno misliš? Pa šali se, panđa koji je uvijek. Nije važno šta je na glavi, nego u glavi. Tako je, tako. A ruksak nije tvoj. Još ću vam reći, znači oni su u pozivima novinarima napisali kako su samo, ne, ovo je moje nešto, kako su podignute samo tri kaznene prijave i dvije presude, što je laž, ili iz izvješća državnog odvjetništva iz 2011. su potpuno drugi podaci, dakle, otvoreno lagati i obmanjivati medije u pozivu na tiskovnu konferenciju. I to danas, o tome stvari, danas. Ne, mislim, nema riječi, zato doista nema riječi. I što najgore, to će danas biti udarna vijest na HTV-u, na ovoj RTL-u. To je strašno. Jedna obična baba i onaj izrok. Ali ipak novac je dobro plaćena i... I ko je plaća? I poslana je da nam... Poslana je njima doista stalo do žrtve. Poslana je njima doista stalo do tih poginulih. Onda bi se borili kroz cijelu godinu, a ne uoči Oluje. Točno, točno. Nego baš ono danas kada je krenula Oluje, da. Ali treba opravdati novce koje će sada... Mi smo pozvali državni ured za reviziju. Niko neće na njenu fotografiju, niko neće. Postoji Kupovac je to za štizit sve. Neće. Mislim da mu je odzvonilo. Znate što? Sa takvim stvarima se ide onda kad se imaju papiri već. Dakle, mi već imamo informacija. Informacija je... Pratim, prijatelji smo na Facebooku, znam sve. Znam, pratim sve. Sad će ja doći. Eto, hrvatska policija, šta, ništa ne bilo, je bilo. Tresla se brda, rodio sam više. Nisu posle imali. Aj, jeba. Strašno. A mi nismo oružje pomoći. Aj, jeba. Kako smo govoru izgledali? Da, ne. Kako smo govoru izgledali? Ajmo. Vjerojatno smo na Facebooku prijatelji. Ja sam Ana Kvesić, a vi? Nismo prijatelji, sigurno. A nismo. A ne morate to snimati. Zašto? Ja bih rekao da ste vi
prije Josipovićem igrači Mesijem nego naš? Ja sam nezavisna. Ja sam Ana Kresić. A ne znam ko ste. Nemojte mene snimati, nemojte. No dobro, možete snimati. A naravno. Šta imate snimati? Evo, snimajte i vi mene. Nemojte snimati. Boji se snimati. Pa gledajte, ajde, vi snimite mene. Ma nema, šta snimati? Sad će ovo snimati. Neko, pa neko samo zna iz Busije da ga nije. A javno ne bi ništa rekao. Ja sam puno toga rekao. I reći ću kad bude trebalo reći. Dobro, pa ja ću doći snimiti. Yeah.